Dajemo novi odgovor u rubrici Brate pomozi, upravo je stigao ovaj komentar i mislim da ćemo sada dati odgovor i da će biti od koristi i ovom dragom gledatelju, a i mnogim drugima. Vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, vi ste na kanalu Kripto Teme. Ako pratite Kripto Teme i kriptovalute, a još niste pretplatnik ovog kanala, pravo je vrijeme da kliknete dolje potpuno, besplatno i pridružite nam se na ovome kripto putovanju. Ako želite podržati ovaj kanal, stavite jedan jedini like i mi nastavljamo dalje. Jučer su bile dobre reakcije na ono prvo pitanje. Kažem, haj neka bude onda rubrika Brate pomozi i zato evo stiglo je i drugo. Kaže, ja imam follow-up pitanje. Ja ne brinem da će mi netko ukrasti kripto trenutno, ali što ako platforma na kojoj sam trenutno neće biti dovoljno likvidna? Kako dobro pitanje. Što ako neću imat kome prodat? Što ako će štekat aplikacija sa transakcijama? Pitanje, je li pametno negdje tamo u bull -u kad odlučim stati sa dokupljivanjem, povući sve na tangem i onda kad odlučim prodati, pogledam na kojoj mjenjašnici je najveći volumen i prebacim na nju. Imam akauntove na osam mjenjašnica, upravo zato da... Mogu brže reagirati po potrebi. Mislim da je jako dobro to što je on odlučio da drži svoje kriptovalute na novčaniku. To je sve to pravilo broj 1 koje je on ovdje naučio. Čini mi se, vidim da ima naloge na 8 mjenjačnica. Ja imam na 20, trabim 15, 5 mi onako još ih ne koristim, ali imam sve otvorene naloge, QIC, verificirane naloge, apsolutno sve mi je spremno i isto tako imam i na novčanicima na kojima držim kriptovalute, imam u rezervi Uh, imam u rezervi i još kriptovaluta tokena ili kojina uh, ako je neki projekt na nekoj mreži, e onda moram imati i toga u rezervi. Čisto za početnike, ako imate token koji je napravljen na, na Ethereumu, vi nećete moći poslati taj token sa vašeg novčanika. ako nemate nešto malo Ethereuma, zato jer uh, će vam uzimati fee od Ethereum-a. Ako imate neki token koji je napravljen na BSC mreži, morate imati jedan 2 dolara uvijek u, u BNB-u, tako kad budete taj svoj token slali da imate. Međutim, sad je sljedeća tema. Čovjeka zanima. Čovjeka zanima doslovno on ima na svom novčaniku svoje, svoje tokene, svoje kojine i sve drži na sigurno. Jako dobra stvar. Međutim, u trenutku prođe godina dana i on odluči prodat, kako odabrati mjenjačnicu na kojoj će on prodati te svoje kriptovalute i kako da mu se ne dogodi da nema dovoljno volumena, da ne može ostvariti prodaju. Ovako, odmah da se razumijemo. Bitcoin, Ethereum, Cardano, kriptovalute iz top 10, znači Doslovno, pak na koji god su da odete, uvijek ima volumena jer jednostavno to su top kriptovalute, sa njima se trguje, sa njima se trejda i normalno da su veliki volumeni i da ćete vi, vi vjerojatno nemate 100, 200, 300 milijuna dolara pa vam je tu volumen problem. Vaše transakcije, 5.000 dolara, 10.000 dolara, ma i 50.000 dolara za top kriptovalute, 100.000 dolara uvijek se može odraditi te transakcije. Međutim, mnogi od vas ulažu u kripto projekte koji nisu niti u top 100, koji nisu niti u top 200, koji su tek na nekoliko minjašnica i vas brine da li ćete vi to moći prodati onog trena kad cijena dođe na neku vašu zadovoljavajuću razinu i koju mjenjašnicu odabrati. Ovako, ajmo mi na koji market cap. Ajmo na koji market cap, dok ja idem na koji market cap. Ako želite još više ovakvih videa, slobodno stavite jedan like dolje, ispod ovog videa, puno ćete pomoći u razvoju ovog kanala. Međutim, idemo pogledati. Bitcoin, Ethereum, Tether, to nas ne zanima. To nas ne zanima. Vi ste iskopali tamo neki projekt, našli ste neki projekt. Ne. U biti, idemo pokazati na projektu kojeg mi pratimo. Projekt, projekt pokazat ćemo na projektu Hello. Vrlo, vrlo jednostavno, naj, najjednostavnije. To je jedan token koji mi pratimo ovaj, dosta, dosta gledatelja ovoga kanala i ima nešto u tom projektu. Evo ga, on je sad na 0.072, mi smo ga otkrili ovdje na 0.016, znači svi članovi kanala su na X4, u ovom trenutku čak i više nego na X4 i sad netko je odlučio prodat. Netko želi prodati. Osnovna i glavna stvar je, otiđite na koji market kapu, na market Kliknite na market i sada ćete vidjeti na kojim mjenjačnicama je ovaj token trenutno, gdje se on nalazi. Evo stavit ćemo da prikaže više po stranici. Evo, ovo su sve mjenjačnice gdje je on trenutno. Kao primjećujete, još nije na velikim mjenjačnicama, to je dobro za nas koji smo holderi. Međutim, u zamišljenom scenariju vi želite prodat. Znači, gdje ga vi možete sada najlakše prodat? Malo ću sumirati da vidite bolje. Volumen trgovine u posljednja 24 sata 57,61% je na mjenjačnici Max C, što znači da ćete ga tamo najlakše prodati po ovim cijenama. Ako vi odete sad na mjenjačnicu GTO, a tamo je volumen 1.81%, nema šanse da vi po ovoj cijeni to uspijete prodati. Na BitGetu samo 6.60% je volumen, znači najviše se trejda na MEXC-u, 57.61% i vi kad vidite ovakav podatak, vi idete na MEXC, radite nalog na mexc ili ste već napravili ili ga već imate od prije i ono što radite je, znači, vidjeli ste da je na MEXC-u u tom trenutku najveći volumen trgovine i vi te svoje kriptovalute šaljete na MEXC, tamo radite prodaju. Ali nemojte se uhvatiti za to na meks ceo je najveći volumen. Za dva dana možete ovu istu situaciju ići provjeravati i može se dogoditi da je taj dan najveći volumen na bit geto. Svaćate? Znači, ovi, ove stvari se mijenjaju, volumeni se mijenjaju i nije uvijek ista mjenjažnica. U ovom trenutku, u trenutku vaše prodaje, u trenutku kad vi odlučite prodati vašu kriptovalutu, provjerite isti tren na kojoj mjenjažnici su najveći volumeni, gdje se najviše trguje, bam, bam, pošaljete to na tu mjenjačnicu i tamo odradite prodaju. Ako vam je ovo bilo od pomoći, ja se nadam da je, opalite jedan like, večeras u 8 sati imamo live stream samo za članove kanala. Ako niste član kanala, ljudi, učlanite se slobodno i ovdje ako kliknete na ovu kockicu, vodi vas direktno na naš portal www.kriptoteme.io. Vidimo se.